Kako ćete to provesti? Kažem vam, preko kriznog tima. Krizni tim će predložiti Vladi Republike Hrvatske da takvu odluku donese na sljedećoj sjednici vlade. Odluka kroz izmjenu zakona, neku uredbu? Ne, krizni tim može jednostavno predložiti, to je krizni tim za sigurnost opskrbe plinom, s obzirom na ogromne poremećaje na tržištu plina, ali budimo realni, s obzirom na ovu tešku situaciju krize energetske, to je nešto što krizni tim može napraviti i tako ćemo to raditi. Hoće li se tu vlada u stvari pozvati na zakon o energiji koji omogućava u izvanrednim mjerama zabranu izvoza? Rekao sam kako je ovo, da tako kažem, tehnika. Krizni tim predlaže vladi, vlada će donijeti to. Znači, krizni tim će predložiti koji model, da li je to zakon, da li je to ovo što govorimo? Ne postoji u zakonu po članku 26 mogućnost da se zabrani privremeno izvoz bilo kojeg energenta. Mi ćemo predložiti da se hrvatski plin prodaje hrvatskim poduzećima i hrvatskim građanima i to je ono što će se dogoditi sljedeći tjedan. Dobro, ali nejasno je ostalo, očekujete odgovor MOL-a? Kažem, znači krizni tim ima ovlasti to predložiti i to će usvojiti, odluku će donijeti vlada Republike Hrvatske i nema nikako, kao što je krizni tim donio odluku, odnosno predložio vladi Republike Hrvatske da odredi HEP, da HEP zapuni podzemno skladište plina, onda je vlada Republike Hrvatske dala državno jamstvo HEP-u za 400 milijuna eura kako bi se punilo skladište Okolija, tako će krizni tim predložiti ovo i vlada će donijeti tako. Dobro, samo što se tiče dakle, uprave, Mađari nemaju pravo na otpremnine, ne primaju naknade, naši sve to imaju. Na koji način će sad kad ćete ih maknuti i to? Vlada je na zatvorenom dijelu sjednice predložila nadzornom odboru razrješenje hrvatskih članova uprave INA-e. Otpremnine? Oni imaju regulirane ugovore sa INA-om, to je sfera poslovne tajne. Ja se nadam da se nećete na mene naljutiti, to je nešto što ja osobno ne mogu iznijeti, a morate pitati njih. Možda sam nešto propustila, ali mogu li biti smijenjeni hrvatski članovi uprave INA-e bez suglasnosti MOL-a? Moraju svi zajedno dići ruke za tu smjenu, međutim, jučer sam komunicirao nakon sastanka s predstavnicima MOL-a da mi očekujemo promjenu svih članova uprave, kao mađarska strana je shvatila poruku premijera Plenkovića da uprava INA-e kao kolektivno tijelo ne uživa povjerenje, više prema tome očekujemo da cijela uprava ode i vjerujem da će to ići u tom smislu. Ogromna je ovo reputacijska šteta za INA-u, ne samo za INA-u, nego i za cijelu MOL grupu i mislim da će se stvari razvijati u tom smjeru. Kako su vam iz MOL-a reagirali jučer na sastanku kada ste rekli da će se ići u smjeru odluke da hrvatski plin ostaje u Hrvatskoj? A ne bih sad te detalje sa sastanka iznosio, međutim, rekao sam također jučer, mi moramo prvenstveno misliti na naše ljude, na poduzeća, na javne institucije, prema tome to je ono što je na prvom mjestu i to je ono što će biti na prvom mjestu, nevezano na to kako se neko osjećao na naš bilo. Dobro, bivši ministar gospodarstva je tumačio da nema hrvatskog plina, hrvatske plaže, hrvatske nafte, kada je to gospodin Anđelić, bivši šef uprave, odnosno nadzornog odbora INA-e, predlagao da hrvatski plin ostaje u Hrvatskoj. Tu se dogodila neka promjena u vladi? Moram priznati da nisam vidio niti izjavu bivšeg predsjednika nadzornog odbora, a niti izjavu bivšeg ministra Ćorića, pa onda to ćete morati pitati njih.